Lijep pozdrav i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pusti me proć. Danas je moj gost ministar graditeljstva i prostornog uređenja Ivan Vrdoljak. Ministar, dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan, lijep pozdrav. Lijep pozdrav, tako je. Idemo nešto danas o graditeljstvu, prostornom uređenju, o legalizaciji, o nekim novim objektima, programima i projektima vašeg ministarstva. Usudim se reći da se kompletno hrvatsko gospodarstvo na neki način uzda u to da ćete što prije krenuti s javnim natječajima, s objavom i tome mjesecu travnju i svemu onome što ste najavili se izuzetno vesele. Neću reći samo graditeljska djelatnost i građevinske tvrtke, nego kompletno gospodarstvo, jer su prave investicije upravo u vašem resoru i u resoru gospodarstva. Za sam početak, evo, obišli ste malo Split, Splitsko-dalmatinsku županiju. Kakvi su dojmovi, kako je stanje na terenu? Pa kako da čovjek sazna u biti? Neko kad misli da ja mogu znati bolje stanje u Splitu ili prije toga sam bio u Šibenskoj županiji, ne mogu. Nego doćiš i pitaš ljude kako žive, šta su im problemi, kako doživljavaju ono što namjeravamo napraviti, kako doživljavaju neke svoje prioritete i što činiti. Teško je stanje, ljudi ne žive baš sjajno. Moraš im donijeti pozitivnu energiju, moraš im donijeti neku vjeru da nešto, da daješ sve od sebe, da je pošteno i da je u granicama mogućeg. I onda nekako imam osjećaj, da mislim da me ne vara, da kad odlaziš da ipak ljudi imaju neki malo ljepši osmijeh i neku nadu da kada te čuju i kada im kažeš to su namjere i koji su ciljevi, da počinju vjerovati. A mislim da je to super za početak jednog ozbiljnog ciklusa koji je pred nama. Da, dobro, vlada je najavila svoj prvi veliki projekt. Projekt vašeg ministarstva, obnova i podizanje energetske učinkovitosti javnih objekata. Plan je zaposliti oko 15.000 ljudi, ako se ne varam kroz te programe, korigirajte, ispravite ili dodajte neku informaciju. Što možemo reći o kakvom se programu radi, energetska učinkovitost javnih objekata, je li se misli samo na uštedu energije ili i na neke obnovljive izvore energije? Ja ću sad probati ovako, u par minuta reći jednu vrlo ozbiljan projekt kao što je projekt ESCO projekt i projekt energetske učinkovitosti. Dakle, tu imamo više efekata. Ne volim kad se tu baca malo koliko tisuća zaposlenih, kao 15.000 novih radnih mjesta. Ja ću se potruditi da prvo sačuvamo one postojeće. Mnoge su ugrožene. Pa onda idemo tek na nove. I to je jedan od ciljeva. Mi smo danas država koja troši skoro 5 puta više energije u svom zgradarstvu od normi Europe. E sad to mogu si dozvoliti oni koji su nenormalno bogati ili oni koji su neozbiljni, da budem pristajan. I mnogi od naših stručnih ljudi, godinama, ja sam elektroinženjer pa se krećemo tim krugovima, pričaju o tome kako s ESCO modelima trebamo krenuti, da je to vrlo jednostavno, da je to pola Europe provelo. Dobro, ali to i moramo dalje. Prema ugovoru o pristupu Europe. I mi moramo ići sa tim uštedom od 20%. Međutim, nikako da se to zakoluta, nikako da to ozbiljne opsege primi, sad smo krenuli u to, to smo najavljivali prije izbora i sad idemo. Ono što je jedino malo zeznuto je to da, pošto moramo mijenjati zakon o učinkovitom korištenju energije, pošto moramo pravilnike, neću vas sad udaviti sa svim izmjenama koje moramo napraviti, ali to se možemo učiniti tek u 6., 7. mjesecu, nemamo vremena to čekati. Dakle, ćemo se na nekim natječajima krenuti i sa postojećim formalno pravnom zakonodavnom okviru, pa je to recimo neki pilot projekt kako to sve funkcionira, onda ćemo ga dorađivati. A u hodu ćete neke stvari nadograđivati? I sad gledajte, ako mi imamo 11.000 objekata u javnom vlasništvu, ne govorimo o privatnim zgradama. Znači ipak 11.000, a ne 8, jer spekulirali se. Ne, 11.000 objekata, ali neki su od njih u okvirima europskog standarda. Tako da će jedan dio objekata, najveći dio, biti obnovljen. Ali jedan dio neće biti potrebno obnavljati, jer su nova škola sa dobrom izolacijom, sa dobrim sustavom grijanja, hlađenja itd. To znači da idemo u opsegu red veličine u tisućama objekata. Mi ove godine ćemo ići sa par sto natječaja. Na godinu taj faktor treba biti puta 5. Znači, ako ove godine realiziramo 300, 500 natječaja, na godinu moramo ići sa 2000. A onda do kraja mandata završiti cijeli taj posao. I onda je neozbiljno malo pričati 15.000 ljudi. 15.000 ljudi bi trebalo biti ove godine. Na godinu će puno veći broj. I koji je tu super efekt? 3 u 1. Prvo, djeca nam idu u ljepše škole, vrtiće, u ljepše kazališta. Zatvorenici su nam u ljepšim zatvorima, jer je fasada bolja, prozori su ljepši. Znači, 1000 primjera, ljepše su nam bolnice, naši
bolesni su u uređenim prostorima, to je prvi efekt. Drugi, ali štedi se energija. Drugi efekt, štitimo okoliš. Štedi se energija, znači nemamo zračne, ne grijemo zrak ko što smo nekad znali i ko što danas znamo činiti. I treći efekt, da se zaposlio građevinsku operativu i konačno dao ljudima posao ili da zadrže postojeće ili da su novo zaposleni. Ja osobno očekujem... Ovih nekoliko stotina natječaja kreće kad, je li to u travnju, oglasna ploča, web stranice? U travnju će ići nekih 50-ak. 50-ak će ići u travnju, to će ići objekti koji su u vlasništvu ministarstva, gdje smo dogovorili kako ćemo suglasnosti jedan drugome davati, a onda bi trebalo recimo u petom mjesecu ili najkasnije u šestom ići sa ovim ostalim koji su već sada lokalne uprave, regionalne uprave. Da, to je bilo moje sljedeće pitanje. Kakva je situacija što se tiče Splita, područja Splitsko-dalmatinske županije? Koliko će se tu objekata iz ovog programa, iz ovog projekta ministarstva obnavljati? Ukoliko će se objekata ulagati? Da vidimo ima li za sad nekih projekcija? Ne, ima. Ima li kontakata s lokalnim vlastima? Ima. Mi smo poslali jedno cirkularno pismo gdje smo pozvali i lokalnu upravu, grad, županiju, općine, da pošalju svoje potrebe. Koje su to kritične točke? Mi smo imali jedan projekt UNDP-a koji je radio mjerenja po cijeloj Hrvatskoj, ali malo točkasto. Negdje malo radio, negdje nije. Pa je to podloga za ove prve natječaje. A paralelno s tim, ove godine mjerimo one objekte koje ćemo raditi na godinu. Znači, mi ćemo poslati pravila kako se rade projektni zadaci i kako se dobijaju certifikati da bi mogli na godinu krenuti u izvođenje, a kao podloga za ovogodišnje izvođenje su ovi prošli. U Splitsko-dalmatinskoj županiji su sve potrebe već poslali. Na nama je da ove naše stručne radne skupine koje smo osnovali izanalizira koji su oni koji su najisplativiji. Idemo u startu ići s onima gdje je najveća lova, gdje je najveća ušteda. Dobro, ali vodit ćete računa o tome da i u Splitu bude posao i na području Splitsko-dalmatinske županije. I to sam poslao i to još treba reći. Da točkastost Hrvatske bude ravnomjerna. Ali to su dovoljno mali projekti, da se ne treba niko bojati da će tu doći velike firme. To su projekti od 500.000 kuna do, ne znam, 2 miliona, 3 miliona maksimalno, ali ih ima na desetke ili na stotine sutra. To znači da tu u pravilu idu obrtnici i male i eventualno srednja poduzeća. Tu velike građevinske tvrtke u pravilu nemaju neki interes ići na natječaj. Da, jer ono što se događalo i što je bila praksa, to je da velika tvrtka dobije posao, i onda daje ubiju, pod izvođačima. Koje ubije financije. Da, velika tvrtka naplati posao, ne isplati pod izvođače, male obrte i male i srednje poduzetnike i tu nastaje problem. E zato ćemo mi u stvari napraviti model gdje ti mali idu direktno na ugovaranje, iako niko ništa nema protiv ovih velikih, ali oni jednostavno nisu ustrojeni tako da mogu konzumirati stotine malih projekata. Ja očekujem tu u stvari dizanje obrtništva, malog i srednjeg poduzetništva u graditeljstvu, samo što kažem, neće biti takav val kakav bi ja želio, kakav bi svi željeli. Da to odmah krenu u takvim opsezima u četvrtom mjesecu, ali će ići od jeseni već puno ozbiljnije, a na godinu naravno tisuće i tisuće novih ljudi. Da, dobro. Zadržat ćemo se još malo na Splitu, no prije toga ćemo pogledati i poslušati izjavu zamjenika splitskog gradonačelnika, mog prezimenjaka, gospodina Juru Šundova, da ćemo njegov kratak komentar, a onda ćemo se opet vratiti ovdje u Split, naravno i u studiju, da vidimo mali komentar i situaciju sa prostornim uređenjem i sa projektima područja grada Splita. Pa prvenstveno je problem u nedostatku financijskih sredstava, odnosno u nedostatku krajnje kupca, koliko ja vidim ova tri mjeseca, ove tri godine, od kad smo mi na poziciji gradske vlasti, praktično vrlo malo građevinara se usuđuje uopće ići u realizaciju izgradnje stanova, jer na koncu nema tko kupiti te stanove. Mi smo inače u gradu Splitu, što se tiče komunalnog doprinosa, učinili sve da on bude doista na najnižoj mogućoj granici iz razloga da omogućimo i investitorima realizaciju svojih projekata, a najviše da bi potaknuli legalizaciju bespravne gradnje i sve skupa, i izgradnja stambenih jedinica i bespravna gradnja u smislu legalizacije je zapelo, po mom dubokom uvjerenju, najviše iz razloga nedostatka financijskih sredstava i teške krize koja je pogodila sve naše građane. Najgora stvar koja nam se događa je raspad privrednih sustava i bojim se da je to bespovratno raslo. Tako da svaka inicijativa vezana za nekakav početak investicijskog ciklusa dobro dođe. Ova kriza se izvala financijskom krizom. Dakle, čini se da su banke i prouzročile
problem ove financijske krize, ali su, mislim, ona i rješenje. Ukoliko nema kapitala, onda investitori, bez obzira koliko dobre projekte imaju, oni ne mogu realizirati te svoje projekte. Apsolutno banke trebaju uzeti udjel u rješavanju ovih kriza, ali ne same. To mora biti u svakom slučaju povezano sa državnom politikom, sa resornim ministarstvima i naravno sa nižim razinama i županijama i gradovima i općinama. Gost u emisiji Pusti me proći je ministar graditeljstva i prostornog uređenja Ivan Vrdoljak. Čuli smo zamjenika splitskog gradonačelnika, njemu je forte problema, financijska situacija. Dakle, evo, želite li nešto nadodati, prokomentirati? I tko će da sve nije... ovo skupa isfinancirati i ove programe? Ne, ovi programi se financiraju iz ESCO modela, to znači Europska investicijska banka je već odobrila sredstva. Gospodin Čačić je bio u Luksemburgu prije par dana i preko HABOR-a smo mi zatvorili. Znači, nije problem sredstava u ovom projektu. Vjerojatno će biti neki avans. Da, možda. Nego, generalna slika u stanogradnji i u stanju na tržištu nekretnina, ja mislim da nije toliko vezana isključivo za financije i postojanje novaca. Dolaze puno informacija gdje raste štednja građana. Stvarno što raste štednja građana. Dobro, u svakoj krizi kažu da uvijek štednja raste. Naravno, jer zato, su ljudi oprezni, pa imaš nesigurnost u sustavu. Znači, nije to jednoznačno da je sam problem u financijama. Problem je u stabilnosti sustava, u cijeni kapitala, u sigurnosti posla, razmišljanju da li ću sutra moći vratiti ili neću. Znači, u stanju duha u društvu koje je prouzročeno sa strane možda preglomaznog izgradnjom tijekom 2007, 2008, 2009, kada je sada svako radio svašta i bilo je malo neuredno, cijene su išle u nebesa potpuno iracionalno, ali tako bilo. U tom trenutku su banke pratili te projekte i bili su razlog u stvari dizanju cijelog tog sektora, a onda razlog i apsolutnom padu. Tako da to je taka lepeza utjecaja na stanje na tržištu nekretnina gdje se država mora uključiti. I mi se imamo namjer uključiti, a jedan od razloga zašto mislim da nije samo financije, da ima kupaca za dobre stanove, je ovo sa subvencioniranim kamatama, ovaj naš program koji smo sad pustili. Mi smo u 7 dana ispucali sve što smo planirali. Mi smo osigurali tih 10,5 miliona za nekih 560 stanova u 7 dana. Mi sada imamo već oko 800 zahtjeva. To znači da ako reguliraš cijenu, imaš i kupca. Znači opet se vraćamo na problem o kojem govori sam iz splitskog gradonačelnika, to je problem financiranja. Možda on nije decidiran bio, pa rekao banke su problem, ali možemo li reći da su banke bitan dio u rješavanju problema i da bi one trebale biti malo odgovorniji partner u cijeloj ovoj situaciji? Naravno. Jeste li vi razgovarali sa bankama, razgovarali vlada? Hoće li se bankari koliko toliko promijeniti? Kažu da su banke krive zašto je cijena kvadrata upravo tolika kolika jest. Da, bez obzira na krizu, cijene ne padaju. Zato što u pravilu oni vlasnici stanova. Dobro, ali što vlada može napraviti? Što vi kao ministar možete napraviti da bi se tu došlo do pozitivne korekcije? E sad, što se tiče cijene, ja, sigurno je banka i jedan od sudionika, bankarski sektor jedan od sudionika i uzlaza, znači onog rasta koji treba doći. Dakle, kad imamo sa subvencioniranom kamatom, u pravilu, barem moj tak dojam, se prodaju stanovi koji su već sada u vlasništvu, da li realnom ili indirektnom, vlasništvu banaka. Banke se na taj način rješavaju svoje imovine gdje je legla prije dugo godina ili ne tako davno, financirajući tu izgradnju, i to je jedan od modela. I to trebamo učiniti, trebamo dati neku šansu da se banke oporave, neku šansu da tržište malo krene. Ali ne samo na tome, ne samo ima taj model. Mi možemo krenuti sa poticajnom stanogradnjom. Mnogi mi danas kažu, što ćeš ti zidat kad imaš 10.000 izgrađenih stanova koji se ne mogu... Na tržištu, da, koje ne nalaze kupca. Se ne mogu prodati. Jasno. Onda sam si dozvolio da u Zagrebu odem vidjeti zgrade koje su neprodane. Znači, po nekoliko stotina stanova je u objektima koje su na vrlo lošoj lokaciji, koji su vrlo loše projektirani, sa visokom cijenom. Što ja sad trebam čekati da neko to kupi, mislim, i tek onda nastavi.